Točno je 9 sati i vrijeme je za novo izdanje emisije Gost dana. Danas ćemo se družiti s gradonačelnikom Damirom Mandićem, kojeg srdačno pozdravljam u ovom studiju. Dobar vam dan i dobro jutro. Pozdrav vama, dobro jutro. Pozdrav svim slušateljima i gledateljima. Po prijedlogu proračuna grad Karlovac imat će iduće godine više od 457 milijuna kuna na raspolaganju. Koje su novosti vezane za proračun? Pa evo, mi kad čujemo cifru, odnosno brojku 457 milijuna kuna, to djeluje onako dosta impozantno. U konačnici je nekih malo više od 55 milijuna kuna je proračun veći nego u 2021. godini. S tim da evo, koristim ovu prigodu i za naše slušatelje i gledatelje za Karlovčane. Od tih 457 milijuna kuna nekih 290 milijuna je kuna novci s kojima grad Karlovac u konačnici može raspolagati. Ovo sve ostalo do 457 su novci koji su vezani prije svega uz plaće u osnovnom školstvu, odnosno uz decentralizirana sredstva. Znači to je ono nešto što jednostavno samo prođe kroz naš proračun. Kad govorimo o ovom projektnom dijelu, mislim da smo u 2022. uspjeli, mogu to tako reći, zatvoriti financijsku konstrukciju u potpunosti aglomeracije Karlovac, odnosno Karlovac 2, jel? Gradski dio od tih 420 milijuna kuna je skoro 100 milijuna kuna. Kad govorimo o gradskom dijelu, onda su tu na području gdje se provodi aglomeracija, tu su nogostupi, javna rasvjeta, kolnici, odvodnja, što je jako važno. I ovo je bila prilika da Karlovac, Jamadol, Donja Švarča, Gornja Švarča, Turanj, Sajevac, u konačnici Drežnji, Hrnetić, da jednostavno na tim područjima gdje godinama nije se ulagalo u tu komunalnu infrastrukturu, da onda u sklopu ovog projekta i to odradimo. To je velik novac i taj projekt nas je u stvari malo i na neki način ograničio u planiranju nekih drugih projekata, ali valja imati na umu da ćemo napokon konkretno na Jamadolu, koji je 7 minuta od centra grada, imati i kanalizaciju. Tako da to je jedan dio od ovih ostalih projekata koje vrijedi istaknuti. Evo, za koji dan će i prva lopata, ono što se kaže, na Edisonu, ugovori svi su potpisani, izvođač će biti uveden u radove i mislim da taj dio oko Edisona, o kojem već 20 godina pričamo, mislim da smo ga sad napokon stavili tamo gdje pripada, a to je da to riješimo. Mislim da Edison kao Edison, odnosno Edison kao kino, mi ga doživljavamo kao jednu društvenu nadogradnju. Ali osobno mogu reći, kad govorimo o Edisonu, da je meni nekako Edison pitanje čisto jedne psihologije. Naime, već je bilo uvjerenje da je nemoguće riješiti Edison, pa evo sad nekako moguće. Ako je moguće Edison, onda je moguće sve drugo. Od ovih ostalih manjih projekata koji nisu ovako financijski izdašni, Edison je 35 milijuna kuna, znači i gradnja i opremanje, s tim da Edison 22. ide gradnja, onda pri kraju vjerojatno i opremanje. Prema ja mislim da će Edison ići puno brže nego što projekt predviđa. Od ovih manjih komunalnih zahvata, ja bih ovdje istaknuo to parkiralište preko puta gimnazije na Rakovcu koje je vezano uz Tesla centar, to je isto novac EU. To je nekih vrijednosti 5 milijuna kuna. Ići ćemo u završetak obnove dječjeg vrtića Banija. To nam je ostalo od svih objekata u vrtićima. Taj objekt nam je zadnji ostao za završiti. Mi smo godinama, svake godine po nešto radili. Evo sad ćemo ove godine napokon i taj objekt urediti da bude primjeren vrtičkim, odnosno djeci, odnosno zaposlenicima. To je ovaj dio koji je vezan uz gradnju, odnosno izgradnje. Ima tu još manjih projekata poput dječjeg igrališta u Hrnetiću, na Velikoj Jelsi, ali to su oni manje komunalni zahvati koji podižu komunalni standard. Ne znam, evo, parkiralište u Smičklasovoj, ljudi koji tamo žive znaju o čemu pričam. Tako da smo iz te strane ipak uspjeli jedan dio tih projekata planirati, odnosno osigurati sredstva za njih. Na ovoj društvenoj razini mislim da smo uspjeli u naumu da ipak čak i povećamo sredstva i za sport. Konkretno, evo recimo na izvorni proračun 21. za sport 1 milijun kuna je ove godine više, to je 9 milijuna i 200. Što se tiče javnih potreba u kulturi, isto tako smo uspjeli podići sredstva. Sve u svemu te neke osnovne djelatnosti koje grad mora
financirati. Ja očekujem da će u 2022. to biti na zadovoljavajućoj razini. Grad računa na izdašna sredstva iz fondova Europske unije. Koliko i za što? Pa ovako, ono što već govorimo proteklih godina, jasno je da naš proračun, ono što sam rekao na početku, naš proračun ne korespondira sa našim željama, pa mogu to reći i potrebama. I naša odluka da stvarno te velike komunalne, odnosno društvene projekte vežemo uz EU fondove je bila jedina i logična u konačnici. Ne znam, ovdje sam spomenuo Edison koji je 85% europskog novca, znači 28 milijuna kuna. Ovaj dio vezan uz aglomeraciju je isto tako. Naš izvorni novac gradski je ovaj o kojem sam govorio, tu je preko 200 milijuna kuna je europskog novca. Jel? Isto tako ovdje valja napomenuti da projekt kojeg ne provodi grad, provodi ga gradska toplana. U javnoj nabavi je obnova vrelovoda, 16 km obnove vrelovoda, i to će za stanovnike gradskih četvrti naravno prije svega biti isto malo izazovno što se tiče radova kad to krene, ali tu je 105 milijuna kuna europskog novca. Tako da tu negdje mi smo zaista uspjeli te svoje rekonstrukcije, što ja kažem, uspjeli smo za njih osigurati sredstva i nekako se nadam da ćemo s tom 22. odnosno 23. završiti vrijeme rekonstrukcije u Karlovcu. Mi stalno nešto moramo obnavljati. Jesu to vodoopskrba, odvodnja, kanalizacija, Edison, ovdje vrelovodi, pa evo, u sklopu aglomeracije morali smo ponoviti nabavu za Zvijezdu, odnosno za Radićevu. Vjerujem da će i to ovaj put biti uspješno, da ćemo uspjeti izabrati izvođača, tako da tu negdje, kad govorimo o europskom novcu, vrijeme rekonstrukcija, odnosno europskog novca, mislim da je iza nas. Inače, kad govorimo o europskom novcu, često puta se vežemo samo za te neke građevine, za te neke gradnje. Valja imati na umu da mi u Karlovcu europskim novcem u stvari provodimo i neke programe koji su manje vrijednosti, znači nisu u 10 milijunskim vrijednostima, ali puno znače. Konkretno i jedan dio školske prehrane u školama je vezan uz to. Pomoćnici u nastavi su isto europski novac. Recimo drugi poslijepodnevni rad vrtića je isto europski novac, tako da tu negdje smo stvarno nastojali ono gdje se god taj novac europski pokazao kao mogućnost iskoristiti ga. Kada možemo očekivati prve skele na kinu Edison? Ja mislim da danas je koji je? Danas 22. Ja vjerujem da će to biti do početka 12. mjeseca. Znači sve one pripremne radnje su odrađene. Evo, a opet je vezano uz europski novac, jer to je sad ona jedna frustracija, ali slatka frustracija. Procedure europskog novca su poprilično zahtjevne, tu zaista moraš svaki zarez ispoštovati do kraja da ne bi bilo penala, ali to onda znači i vrijeme, jel? Zato što pravila su takva kakva jesu, mi ih poštivati moramo. Malo smo izgubili vremena, pa evo i kod aglomeracije, pa i kod Edisona. Nadam se da kod vrlovoda neće biti tako, ali ja sam to već i spominjao, ako moramo birati između vremena, znači čekanja i penala, ja ću izabrati čekanje. Evo za kraj prvog dijela emisije, što je sa geotermalnim izvorima? Pa evo i na prošlom vijeću smo imali odluku gradskog vijeća, odnosno prijedlog gradonačelnika i odluku gradskog vijeća da se javimo na jedan norveški fond, tako se zove, norveška omotnica za projektnu dokumentaciju geoterme. Stvarno papirnato, sve što smo mi kao grad za protekle 3 godine mogli odraditi, mi smo odradili. Od one činjenice da smo od države dobili koncesiju, do činjenice da smo u sklopu naših obveza zaista odradili idejni projekt i svu onu dokumentaciju koja je potrebna. Sad nas očekuje to projektiranje. Ono što je jasno, vjerujem i mislim da je jasno svima nama, to je projekt koji onako u prvim nekim relacijama govori se o 20 milijuna eura. Mi taj novac nemamo kao grad i mi moramo ta sredstva pronaći negdje vani. Jesu to europski fondovi najvjerojatnije, tu smo isto sa Ministarstvom regionalnog razvoja i Ministarstvom gospodarstva i održivog razvoja stalno na dnevnoj razini smo u kontaktu i tražimo tu podršku Republike Hrvatske, jer smatramo da to je u konačnici na tragu svih ovih velikih priča o klimatskim promjenama. Mislim da Republika Hrvatska, odnosno Vlada Republike Hrvatske tu može pronaći svoj interes.
Idemo na kratku pauzu. Evo nas natrag u emisiji Gost dana, gradonačelnik grada Karlovca ovdje je s nama jutros u emisiji. Neki projekti po prijašnjim najavama za realizaciju trebaju i kreditna sredstva. Za koje projekte se grad zadužio? Pa ovako, čisto opet informacija za sve. Naši izvorni prihodi grada Karlovca iznose, znači porez, prirez, odnosno te neke druge stavke iznose negdje oko 180 milijuna kuna i to je onaj novac kojim mi zaista možemo raspolagati projektno i komunalno kako god. Mi nismo prezadužen grad, mi imamo kao grad još prostora za zaduživati se, ali naravno da ove neke projekte ne bi mogli realizirati bez kredita. Ne znam, evo, vrtić Grabrik je u konačnici pitanje kredita, evo. Opet se vraćam na EU, naša odluka je da kredite dižemo isključivo za sufinanciranje EU projekata. I u tom kontekstu je recimo dio koji je vezan uz Edison, tih 7 milijuna kuna, to su isto kreditna sredstva. Nama će se tu otvoriti i ovaj element što sam spomenuo vrelovoda i nešto aglomeracije, ali je činjenica da smo odlučili kredite vezivati uz spajanje sa EU sredstvom. U ovom trenutku, znači u proračunu za 22. Mi imamo nekih 1.200.000 eura kredita, znači nekih 9 milijuna kuna. To će se narednih godina na godišnjoj razini povećavati, ali vjerujem da je ulaganje dobro. Evo, ovdje ću istaknuti da smo mi ove godine, odnosno za 22. i dalje, smanjili prirez u gradu Karlovcu sa 12 na 9%. 2018. smo išli sa 14 na 12, sad idemo sa 12 na 9. Cilj prireza je da ga, ako Bog da, ukinemo skroz. Zašto? Zato što ta sredstva su sredstva koja se namiruju iz plaća, odnosno to je onaj porez, odnosno davanje koje ide iz primanja zaposlenika, tako da ja se nadam i želim da tih 5 milijuna kuna koje će biti manje u proračunu, da oni završe u džepovima naših sugrađana, da će poslodavci to usmjeriti prema tamo i to je želja. Jel? Zašto ovdje spominjem to smanjenje 5 milijuna kuna, znači to je sad onaj jedan dio jednog ipak nama se čini trenutka gdje možemo smanjivati prirez, pa čak ako i uzimamo kredite jer su kamate minimalne. Znači mi smo za, evo konkretno kod vrtića Grabrik, znači kamata je bila 0,52%, znači u kontekstu kreditiranja ne velika. Tako da tu negdje kreditno smo sposobni, da pače. Imamo 22 milijuna eura iz novog ITU-a, znači to je nekih skoro 160 milijuna kuna, na to mi moramo osigurati 15% svojih sredstava, znači tu negdje kreditno zaduženje koje imamo, koje je dobro, što je jako bitno, to čuvamo za europska sredstva. Rekonstrukcija D6 trebala bi završiti do kraja godine, imate li komentar? Pa nemam to šta puno komentirati, puno je toga izrečeno. Mogu reći da smo mi sad, ispada da stalno prebacujemo lopticu Hrvatskim cestama, ali činjenica je da je to projekt kojeg su vodile Hrvatske ceste. Evo, kad sam bio u subotu, smo bili malo gore prošli, asfaltiranje kako je obećao i gospodin Škorić iz Hrvatskih cesta nedavno kad je bio u Karlovcu, asfaltiranje sva bi trebala biti gotova do 11. mjeseca, do kraja 11. ajde vidjet ćemo, a onda bi slijedila do kraja 12. ti popravci nedostataka ima, znači to i mi koji nismo tehničke struke to lako uočimo, na koji način i kako će oni to odraditi, to ćemo vidjeti. Naravno da slijedi tehnički pregled, a tehnički pregled onda u biti mora provjeriti i pregledati, što mu i naziv kaže, sve. Ja stvarno mislim da nema razloga da se dobije uporabna dozvola za taj projekt, bez obzira koliko on bio važan i bitan, a da sve nije kako spada. Evo, nedavno je završio popis stanovništva, neke indicije kažu da je Karlovac izgubio dosta stanovnika u odnosu na 2011. kada se radio posljednji popis stanovništva. Možete li to prokomentirati s obzirom na to da se puno radi, puno gradi, obnavlja? Je li to ulaznica da se građani vrate u grad Karlovac? Pa, mi kad govorimo generalno o iseljavanju, odnosno o smanjenju
o smanjenju broja stanovnika. Mislim da ima puno čimbenika zašto je to tako. Malo prije sam spominjao ovu temu oko prireza, jel? Činjenica je da jedan dio naših sugrađana je jednostavno iskoristi tu mogućnost da za svoj rad, za svoje znanje negdje dobije više novca. Jel? To je ovaj dio koji je vezan uz iseljavanje van granica Hrvatske, van granica Karlovca. Ja nisam od onih koji okreće glavi od činjenice da možda ipak kod nas u društvu generalno, pa možemo govoriti i u Karlovcu, ipak ta jedna atmosfera koja je stvorena zadnjih desetljeća možda i nije toliko poticajna i afirmativna, možda je i ona utjecala na jedan dio ljudi koji su otišli. I treće, mislim da generalno ta jedna stilovi življenja se definitivno mijenjaju. Evo, ja mogu reći u tom kontekstu, a vezano za proračun u 22. kad govorimo o demografiji, mi smo podigli svoje naknade za novorođenčad, znači sa 1500 kuna za prvo i drugo dijete na 2000 kuna, za treće i svako sljedeće 3000 kuna. Mislim, to su simbolična sredstva, ali ono što je ključno, i tu se slažem, da je važno da demografija ne ovisi o tome, o ekonomskim razlozima u smislu hoće li netko imati djecu ili neće imati djecu, to je u konačnici svačije osobno pravo, odnosno vlastiti izbor, i tu dolazimo do onog jednog elementa gdje egzistencija na neki način rješava, pod navodne znakove rješava pitanje iseljavanja, odnosno demografije, znači radno mjesto, ali već smo došli u onu razinu gdje treba razmišljati i o plaćenom radnom mjestu. Znači tu negdje mi se čini da ćemo mi u Hrvatskoj, ne samo u Karlovcu, narednih godina imati puno problema. Znači da čovjek za svoje znanje, za svoj rad bude adekvatno i plaćen, pristojno plaćen, i onda će jednostavno ova tema oko smanjenja broja stanovnika ipak dobiti po meni jednu novu dimenziju. Što se tiče Karlovca, vidjet ćemo hoćemo li ostati na 50.000 stanovnika, odnosno hoćemo li se spustiti ispod. Postoji ovaj podatak gdje mi na godišnjoj razini imamo više prijava prebivališta u Karlovac nego odjava. Znači, nedavno je bio jedan podatak, 680 je bilo prijava, 612 odjava, tako nešto, znači to su minimalne brojke, ali je činjenica da mi kao grad moramo raditi na tome da budemo atraktivni za doseljavanja. Znači, to je onaj jedan dio koji nije samo pitanje Karlovca, to je pitanje u konačnici svih ovih imigracija koja se događaju. Nekako sam po tom pitanju stvarno optimist vezano za ovaj drugi kolosijek koji bi se trebao početi raditi. Evo, nedavno je najavljeno da bi izbor izvođača trebao biti do kraja ove godine. Čini mi se da ta jedna mobilnost je naša prednost i mislim da ćemo mi tu u stvari kao grad profitirati od činjenice da se do Zagreba može doći za pola sata vlakom. Radna mjesta i ovaj dio mobilnosti čini mi se da jesu na neki način rješenje i ovog pitanja broja stanovnika. Evo još jedna tema koja je vrlo aktualna, pogotovo ovog vikenda, tiče se COVID potvrda. Vjerujem da ste gledali nacionalne medije i vidjeli ove napade na novinare. Želim reći ovdje s ovog mjesta da osuđujemo bilo kakve napade i ovakav način nasilja. Ima li ovakvih ili sličnih situacija odbijanja možda testiranja ili pokazivanja COVID potvrda u gradskoj upravi? Pa, evo ja ću samo mrvicu proširiti odgovor. Naime, nedavno sam imao prigodu sa prosvjednicima našima u Karlovcu. Sustražili smo se na cesti pa smo nekih 40 minuta se popričali i ono što je meni ostalo, mislim, ja jedan dio tih ljudi poznajem. Mi smo si u konačnici surađivali i radimo zajedno. Mislim da smo došli zaista u jednu fazu, društvena klima po tom pitanju nije dobra. Osjeća se to jedno nevjerojatno nepovjerenje i argumenti s jedne i s druge strane ne dopiru. Jedni i drugi smo se pozivali na zdrav razum. Ja? Ono što mi se čini važno, to je da svi osvijestimo da nikakav oblik nasilja, vrijeđanja, omalovažavanja, što je nekako u javnosti prisutno, nije opcija. Mislim da je to bitno. Pravo svakoga od nas je da bira hoće se cijepiti, neće se cijepiti, ali obveza svakoga od nas je poštivati mjere. Kako god okrenemo. Je li netko vjeruje struci ili ne, ili netko vjeruje liječnicima ili ne. Ja osobno vjerujem.
Ja osobno vjerujem svom liječniku, ali ok, ja nisam mjerilo, ali načelno mislim da nema nijednog razloga za bilo kakav oblik nasilja, odnosno do te razine da se bilo koga napada. Evo, mi smo imali u petak, mislim, jednu situaciju gdje je jedan gospodin došao u knjižnicu i ovo što se novinarima dogodilo, našoj djelatnici u knjižnici se dogodilo još u petak. Jel? To je neprihvatljivo. To nije opcija. Možemo razgovarati, možemo se ne slagati, možemo sve, ali taj element poštivanja dostojanstva to mora biti prisutno, odnosno to je obveza. Da, imamo u gradskom sustavu nekoliko situacija gdje jedan dio zaposlenika nije prihvatio COVID potvrde u smislu da su se cijepili ili da se žele testirati. Mislim da je to bilo znači prvi dan kad je utorak je bio, mislim da je bilo 7 osoba od 1700, što nije neka brojka koja nas zabrinjava. Sustav s obzirom na broj zaraženih, odnosno broj ljudi u samoizolaciji, znači tu govorim i o školama, o vrtićima, o tvrtkama, o gradskim ustanovama, o gradskoj upravi, otežano funkcionira. Znači već sad se vidi da neki poslovi uz silan napor, dodatni napor, pa i prekovremeni rad se uspiju se odraditi. Ako ostane na ovoj razini, bit će dobro. Čini mi se da svaki sljedeći dan, ako se ta brojka zaraženih bude povećavala, neće imati problem samo bolnice, nego ćemo imati problem mi koji dajemo te javne usluge. Ja bih iskoristio ovu prigodu, stvarno sve pozvao na razumijevanje i izbjegavanje bilo kakvog neprihvatljivog, pogotovo nenasilničkog ponašanja. Idemo na još jednu kratku pauzu. I evo nas u zadnjem dijelu emisije Gost dana. Već ove subote koja nam dolazi u gradu ćemo zapaliti prvu adventsku svijeću. Pa hoće li ove godine biti adventa u Karlovcu? Da, mi ga planiramo. Bez obzira na epidemiološku situaciju, a u skladu s epidemiološkim mjerama, to moramo naglasiti, mi planiramo ove godine advent. Prošle godine ga nismo ni imali u onom obliku kako smo navikli. Advent kao manifestacija događanja od 2017. je stvarno, kako bih rekao, dobro sjao Karlovčanima i s te strane smo ove godine ipak se odlučili u jednoj većoj mjeri vratiti tu manifestaciju onakva kakva je bila, premda neće biti onog obima kako smo do sad navikli. Što se tiče samih aktivacija, odnosno aktivnosti na adventu, one će ovisiti stvarno o epidemiološkim mjerama. Ono što je dobro, mislim da osim prostora Perivoja, u sam advent, odnosno jedna lokacija će biti kod naših obrtnika u Haulikovoj, jedan dio će se odrađivati, odnosno mogućnost uživanja u tim adventskim zadovoljstvima će biti kod Franjevaca, Akvatika će raditi jedan svoj, isto tako možemo ga nazvati advent, tako da načelno je nekakav cilj organizirati događanje da ipak ne bude ono okupljanje masovno. Biće i kućice, biće i hrana, biće i piće, biće i izvođači, s tim da, evo, mislim da ono što smo pokušavali od početka, mislim da moramo zadržati to, ipak taj naš advent karlovački staviti u one jedne okvire, prije svega našeg karlovačkog druženja, pa čak i, usudio bih se reći, obiteljskog druženja, a sve ono izvan toga, koliko on može biti jedan turistički zanimljiv događaj, mi smo za, znači nećemo od toga bježati. Sama manifestacija kreće 17.12. traje do nove godine, odnosno do 31. Mislim da će biti izazovno zahtjevno ga organizirati s obzirom na epidemiološke mjere, ali nekako ipak mislim da s obzirom i na svakodnevni život i ono što svi zajedno živimo, da možemo mi to i organizirati, ali da se možemo i ponašati sukladno mjerama. Svih ovih godina, ako se ne varam, negdje od polovine 12. mjeseca je započeo advent. Tako će biti i ove godine. Tako će biti ove godine, da. I za kraj doček nove godine.
Pa mi planiramo doček nove godine, ali evo, ja sad ne bih decidirano ništa govorio. Nekako kažem, išli smo logikom da taj 12. mjesec raspršimo po gradu, da svatko nađe za sebe po nešto. Nisam spomenuo, klizalište bi isto trebalo krenuti, ja vjerujem kroz nekih 10-ak dana, bit će besplatno klizalište u 12. mjesecu za sve. Što se tiče samog dočeka, planiramo ga, ali vidjet ćemo kakva bude epidemiološka situacija. Mislim da tu moramo biti opet nekako razumni i u tom konkretnom trenutku, sad taj konkretni trenutak je vjerojatno nekih 10-ak dana prije, odlučiti da li konačno ići s tim ili ne. Ali za sad, kažem, planiram. Imate li možda popis izvođača koji bi nas uveli u 2022. Pa mislim da je taj dio već uglavnom dogovoren, ali evo, mislim da će možda čak i ovaj tjedan biti najavna neka presica, pa će ekipa iz našeg odjela to iskomunicirati prema javnosti. Ove godine smo, što se adventa tiče, znači turistička zajednica, gradska tvrtka Mladost, odnosno nadležni odjel su ti neki izvršni organizatori, s tim da jedan dio programa je išao i prema vanjskoj usluzi. Mislim da će biti, ja vjerujem da će biti zanimljivo. Evo, došli smo do samoga kraja. Hvala vam lijepo na današnjem gostovanju. Hvala i vama.